Reći ću šta mi dajemo kao svoju ulogu u ovu kampanju. Mi dajemo beskrajnu volju, dajemo trud, zajedno sa svim našim partnerima, zajedno sa partnerima koji su se ujedinili i sa nama ovu kampanju doveli do ove tačke. Imamo još nešto što je jako bitno, to je moć medija koje smo zaista više nego svjesni. Nadam se da će naša televizija, Radio Televizija Crne Gore, zapravo da će ovo biti samo uvertira u ono što planiramo da radimo od jeseni, a to je segment društvene odgovornosti koje smo i tekako danas svjesni svi zajedno. Cilj naše kampanje Lijepa si, moja kosa, tvoja snaga je da podržimo sve one kojima je to potrebno. Da podržimo žene koje su bolesne od malignih oboljenja. Da podržimo žene koje su izgubile svoju kosu prilikom hemoterapije. Da im damo svoju kosu i da izradimo perike, odnosno vlasulje od te iste prirodne kose. Cilj je da ih ohrabrimo. Cilj je da im ulijemo snagu, ali je i cilj da im damo snagu. Cilj je još nešto. Cilj je podsjetiti na prevenciju. Cilj je osvijestiti, cilj je upozoriti. Cilj je podsjetiti na jedan veoma bitan problem kod nas, a to je rast malignih oboljenja u Crnoj Gori. Podsjetiti na to da su one zapravo naša svakodnevica, da živimo sa tim. Osvijestiti ih. Kada pričamo o statistikama, zastrašujući je podatak Instituta za javno zdravlje, podatak iz 2013. godine koji govori da je broj oboljelih od malignih oboljenja u Crnoj Gori preko 2.500 oboljelih, od čega su negdje preko 1.300 muškarci, a preko 1.200 čine žene. Kada pričamo o ženama, na prvom mjestu je karcinom dojke, zatim karcinom debelog crijeva, karcinom materice i pluća. Pored brojki koje su više nego zastrašujuće, zastrašujuća je još jedna stvar, a to je pomjeranje starosne granice, pomjeranje starosne dobi. Šta to znači? To znači da je karcinomom sve više pogođeno, da su karcinomom sve više pogođene mlade žene. Sigurna sam da negdje i vi znate neku od njih koja se liječi, koja se bori ili koja se borila sa malignim oboljenjem. One su izgubile kosu prilikom hemoterapije, prilikom zračenja. One su kao posljedica svega toga imaju nesigurnost, imaju strah, osjećaju se odbačeno. Dok smo pripremali ovu kampanju, Sandra i ja, razgovarali smo sa mnogima od njih. Rekle su nam isto, da je to mnogo više traumatičnije, da je to iskustvo mnogo više traumatičnije od same spoznaje da su oboljele. Rekle su nam da su strahovale upravo od toga, upravo od gubitka kose. Mi ih razumijemo, zato što dijelimo svi tu istu ljubav, dijelimo istu strast. Kosa za jednu ženu znači samopouzdanje, kosa znači snaga. Kosa znači ukras. Kosa je njena moć. A znamo još nešto što je blisko svima nama. A to je kada želimo napraviti neku promjenu u životu, prvo odemo kod frizera. Promjenimo formu ili pak boju. Zašto ne uraditi promjenu sada? Zašto se zaista iskonski ne osjećati ispunjeno i srećno zbog dobrog dijela koje radimo? Zašto svoju kosu ne doniramo nekome kome je ona potrebna? Zašto ne pokušati da nekome učinimo trenutak ljepšim? Dan. Zašto ne pokušati da ih osnažimo na putu njihove borbe?